Dragi gledatelji, dobrodošli na Hope Channel Hrvatska. Moje ime je Neven Klačmer, a vi pratite emisije o Isusovom životu. Tema ovog niza od tri predavanja naslovljena je Idi i ti čini tako. A nadahnute su prispodobom o milostivom Samarijanu koje je Isus ispričao prije više od 2000 godina. Današnja tema nosi naslov Ti si čuvar svoga bližnjeg. Jedan od prvih događaja zapisanih na stranicama Biblije je onaj o Kainu i Abelu, djeci praroditelja Adama i Eve. Kain ostaje u povijesti zabilježen kao prvi ubojica i to ne bilo kakav, već ubojica svoga brata. Kain ubija brata Abela i Bog brzo suočava Kaina pitanjem kada mu kaže gdje je Kaine tvoj brat? Na to Kain odgovara sada već povijesnom izjavom, rekavši, zar sam ja čuvar brata svoga? Zapravo ovo retoričko pitanje obličava poznatu biblijsku, neki ju nazivaju 11. zapovjed, a neki kažu da je prva, da nam valja brinuti jedni za druge. Stoga valja prvo naglasiti, ja sam čuvar svoga brata, ja sam čuvar svoga brata. Zašto je ovo važno? Pa osvrnimo se na svijet u kojem živimo. Ljudsko dostojanstvo unatoč civilizacijskom dosegu, posebno u hrvatskom društvu, iz dana u dan je ugroženije jer su stariji ljudi ostali sami, palijativna skrb nije dovoljno doživjela, socijalne, pa bit ću slobodne reći, pastoralno-đakonske dužnosti sve se manje prepoznaju važnima te smo svjedocima osamljenosti i depresije kod mnogih, a poglavito starijih ljudi. Prema podatku iz 2011. godine s popisa stanovništva, 17,7% građana Republike Hrvatske su bili stariji od 65 godina. Današnje društvo nametnulo je novi oblik borbe za egzistenciju, natjecanje na tržišnom i radnom mjestu, moderne oblike robstva kao što su krediti, a posljedica njih često ovrhe. Sve veći jaz između siromašnih i bogatih, a sve veća stopa nezaposlenosti, okoliš je sve ugroženiji, a promjene običaja i navika donose zaključak da je postojeći značajan odmak od tradicionalne kulture koja podržava njegovanje obiteljskih vrijednosti. A to je osobito izraženo u brizi za osobe koje su usamljene, ostarjele ili teško bolesne. Ništa drugačije nije niti kada je mlađa populacija u pitanju. Odmah po završetku svjetske pandemije sredinom prošle godine, portal Lider je objavio članak o novoj vrsti pandemije koju karakteriziraju gorom od prethodne, a progovara o društvu u kojem mladi ne mogu pronaći svoje mjesto. Osjećaju se napuštenima, izoliranima, pate od depresije, anksioznosti i ne osjećaju se dovoljno slobodnima govoriti o svojim tegobama. Autorica ovog članka kaže da oni zapravo nemaju nikakvu budućnost. Osjećaju usamljenosti, otuđenosti, isključenosti. Mladi progovaraju na društvenim mrežama. Na ovu pandemiju upozoravaju stručnjaci, no oni koji bi se trebali baviti tim problemom, šute i rijetko išta poduzimaju. Autorica u ovom članku sugerira osiguravanje prostora mladima da se otvoreno o ovom problemu razgovara te da se poduzmu određeni konkretni koraci, kao što je na primjer volontiranje u udrugama, okupljanje mladih u skupinama prema tematskim potrebama, a sve s namjerom da ispune svoju svrhu postojanja ili da pronađu srodnu osobu, da se osjete bolje, i smislenije u svojoj koži te da steknu nove prijatelje u svrhu prevencije posljedica ove svjetske pandemije. Autorica zaključuje da je odgovornost na svima, a posebno onima čiji je dijelokrug javno za pandemije, usamljenosti koju ona vidi puno opasnijom od koronavirusa. Da li smo svjesni ovih potreba ljudi oko nas? Ili možda smatramo da s time mi nemamo baš ništa? Čitajmo Bibliju u Rimljanima 12. pogledu 10. stih gdje kaže Ljubite srdačno jedan drugoga bratskom ljubavlju. U davanju časti prednjačite jedan drugome. Kršćanski život nije abstrakcija. On će se otkrivati u kršćanskim mislima, riječima i ponašanju. Kada smo s Kristom, onda ćemo činiti kršćanska dijela. Duhovna spisateljica Ellen G. White piše U Kristu ćemo osjećati obvezne, dalekosežne dužnosti prema Bogu i prema svim bližnjima. Gospodin želi da kao njegovi sinovi i kćeri koje on naziva i svojim prijateljima pomažemo jedni drugim. To treba postati dio našeg praktičnog kršćanskog djelovanja. Ko je moj bližnji? To je upravo onaj kojemu je moja pomoć najpotrebnija. Tvojem bližnjemu koji je klonuo duhom, ti si potreban jednako tako kao što je on potreban tebi. Njemu je potrebno iskustvo nekoga tko je prošao slično iskustvo slabosti kao što on sada prolazi tako da može primiti adekvatnu sučuti pomoć važno je naglasiti da ćemo moći pružati adekvatnu pomoć samo onda kada dovoljno poznajemo onoga kome je naša pomoć potrebna iz toga razloga je izrazito važno da poznajemo svoju društvenu zajednicu da poznajemo svoje susjede svoje kolege na poslu školi ili gdje god da se nalazimo kršćanstvo je došlo kao revolucionarno rješenje kada isus krist došao i rekao da ćemo ugoditi Bogu na način kako se odnosimo prema drugim ljudima. Čitajmo Matejevo evanđelje 7. poglavlje 12. redak, gdje kaže Isus sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. U tome je sav zakon i proroci. Na to se svakako nadovezuje zlatno pravilo odnosa. Volite kako želite da vas vole. Čitamo o tome u Matejmu Evanđelju 22. poglavlje 37. do 40. redak gdje kaže on mu odgovori ljubi gospodina svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom pameti svojom. To je najveća i prva zapovjed. Druga je to jednaka. Ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. O tim dvijema zapovjedima ovisi sav zakon i proraci. Biblija nam jasno kaže da ne možemo ugoditi Bogu ukoliko ne volimo svoje bližnje. Drugim riječima, sve ono što želim sebi, sigurnost, zdravlje, uspjeh, sreću, to želim i onoj drugoj osobi kao da je riječ o meni samome. Znamo da se ovo baš ne uklapa u filozofiju današnjeg vremena kao što se to vrlo lako može razaznati. To su danas već pomalo revolucionarne ideje. Društvo oko nas vapi za zdravim odnosima. Nedavni događaji u susjednoj nam zemlji govore kako se treba baviti s izgradnjom zdravog društva već od najmlađe dobi. Još je drevni prorok Mihej zapisao u svojoj knjizi šestom poglavlju, osmom stihu, manifest ljudske potrebe. Objavljeno ti je čovječe što je dobro, što Jahve traži od tebe, samo činiti pravicu, milosrđe ljubiti i smjerno sa svojim Bogom hoditi. Moramo bolje poznavati jedni druge. Jedno istraživanje iz 2017. godine kaže da ljudi koji imaju bliske veze sa svojim susjedima žive duže. Tamo gdje ljudi znaju imena svojih susjeda, stopa zločina je za 60% niža. A kada se dogode prirodne katastrofe, takvi susjedi pomažu jedni drugima. Kad je u pitanju naše svjedočenje bližnjima o ljubavi Isusa Krista, kao najbolja metoda u tome radu istaknuta je ona zapisana na stranicama Ivanovog evanđelja 13. pogleda 35. stih gdje kaže Ako imadnete ljubav jedan prema drugome, po tome će svi upoznati da ste moji učenici. Godine 165 i 251. nove ere, razorne epidemije zahvatile su tadašnje rimsko carstvo. Povjesničari iz područja medicine smatraju da je prva epidemija, koja je često nazivana galenskom kugom, bila epidemija boginja, dok je druga bila epidemija ospica. Učinci obje epidemije bili su smrtonosni. Tijekom 15. godišnjeg trajanja epidemije oko 165. godine je zabilježeno da je umrla jedna četvrtina stanovništva na području Rimskog carstva. Car Marko Aurelije, koji će i sam potom umreti, pisao je o karavanima kola koja su izvlačila mrtve. Procjenjuje se da je na vrhuncu druge kuge u Rimu dnevno umiralo i pet tisuća ljudi. Ono što je zanimljivo za zapaziti je način Kakvi su rani kršćani postupali s bolesnima kad se to uspoređuje na njihove susjede neznabožce, kako su ih nazivali. Nitko zapravo nije znao kako liječiti bolesne, a mnogi nisu ni pokušali iskazati ikakvu skrb. U tim trenucima nije bila neobična praksa da obitelj ovih takozvanih neznabožaca bi uzela bolesne i položila ih ispred kućnog praga gdje su na ulici umirali, ne bi li se ostatak obitelji na taj način sačuvao od zaraze. Neki od zdravih iz obitelji su čak i pobjegli iz grada. Kaže Marko Aurelije kako su ti neznabožci imali strah od posjećivanja jedni drugih, no bilježi kako to nije u isto vrijeme bio slučaj kod sljedbenika Isusa Krista kršćana. Kada su se dogodile katastrofe, kršćani su se lakše nosili s njima. Zbog jedinstvenog utjecaja kršćanskog suosjećanja kod njih je bila veća stopa preživjelih. Zabilježeno je kako su se kršćani brinuli ne samo za svoje bolesnike, već su iskupljali one ljude koji su bili ostavljeni po ulicama, iako su dodirujući ih dovodili u rizik i vlastiti bitak. Oni su im svejedno služili. To je izvršilo ogroman utjecaj na ljude koji su ih promatrali. Oni su ostali poznati da su ostali u gradu služeći ljudima pod cijenu vlastitog života. Možda se pitate zašto su oni tako postupili. Odgovor je jednostavan. Vjerovali su u skrsnuće. Vjerovali su Bogu. Vjerovali su da smrt nije kraj života i da je život zapravo vrijeme kroz koje prolazimo kao kroz kušnju ili probu. Stoljeće nakon epidemije, car Julijan napisao je pismo 362. godine. U svom pismu jednom neznabožačkom svećeniku, car Julijan poziva ovog svećenika da podigne kvalitetu sućuti i brige za one koji su potrebi na razinu kakvu pružaju kršćani sljedbenici Isusa Krista. U svom pismu je između ostalog naveo, citiram, bezbožni Galilejci brinu ne samo za svoje, nego i naše siromahe. Svi ljudi primjećuju da narodu nedostaje skrbi i sa naše strane. Kao zaključak ovog dopisa, on je pozvao te neznabožačke dobrotvorne ustanove da budu jednake kršćanskima, iako je kršćane zapravo mrzio. Godine 251. više od jednog stoljeća nakon dovršetka pisanja Novog Zavjeta datira pismo rimskog biskupa, biskupu Antiohiji, u kojem je navedeno da rimska crkva podupire 1500 udovica i ljudi u potrebi. Da se zaključiti kako najbolji kršćani vole ljude i ukazuju ogromnu brigu za njih. Stoga, što možemo zaključiti? Sve je na nama. Ne znam koliko vam je poznato, ali u Bibliji postoji najmanje 59 zapovjedi koji u svojoj srži sadrže relaciju jedni drugima. Na kraju ovoga našeg večerašnjeg proučavanja Biblije istaknuo bi kratak sažetak nekih od tih načela Svetog pisma. Prema Markom evanđelju 9. glava 50. stih, mi smo pozvani biti strpljivi jedni s drugima. U Rimljanima 12 10 apostol Pavao nas poziva da poštujemo jedni druge. U istom poglavlju 16. stihu poziv je da živimo skladno jedni s drugima. U Galačanima poslanici 6. glava 2. stihu Pavao nas poziva da nosimo bremena jedni drugih. Kratko rečeno kako zasključuje Pavao u prvoj poslanici Korinčanima, brinimo se o zajedničkom dobru jedni drugih. Crkvu u Filipima poziva, u Filipinima 2.3, da ne činimo ništa iz sebičnosti, već da druge smatramo značajnijima od sebe, dok će apostol Jakov pozvati prve kršćane da se mole jedni za druge. Pavo u crkvi u mjestu Solun, a zapisano u prvoj 4, 4.18. i 5.11. dva puta kaže da trebamo ohrabrivati jedni druge. Ali iznad svega da trebamo voljeti jedni druge. Ovu će misa o biblijski pisci ponoviti barem 11 puta. Crkvu u Rimu podsjetit će na važnost bratske ljubavi jedni prema drugima, o čemu čitamo u Rimljanima 12.10 a Hebreje će pozvati na poticaj jednih na druge na dobra dijela u Hebrejima 10.24. U prvoj solunima 3.12 pozive da nam ljubav treba rasti i preplavljivati jedna drugu, a apostol Petar će nas pozvati da volimo duboko od srca u prvoj Petrovoj 3.8. Puno je takvih redak. Psiholozi kažu da što imamo zdravije veze jedni s drugima, to ćemo biti sretni, istinskih sretni vidimo da to je puno prije rekla i Biblija. Kako to možemo postići? Samo imajući na umu Kristovu smrt na križu za nas. Jedini način kako možemo stvarno voljeti svoga brata, svoju sestru, svog bližnjeg jest kada smo mi osobno napojeni na izvoru Bože ljubavi. Onda je ona u nama i ona struji kroz nas prema drugima. I neka nam Bog pomogne da u životu živimo takvu istinsku ljubav za Boga i bližnje. Dragi gledatelji, hvala vam što ste i večeras bili dio naše emisije gdje smo učili pouke života kroz primjer milostivog Samarijana, zapravo života samog Isusa Krista. Vidimo se u našoj sljedećoj epizodi. Do tada srdačan pozdrav svima.